Svinjska kuga, prvo molim vas, evo, nije istina da o tome niko nije govorio, ja sam govorio u svom slobodnom govoru još u utorak, to nije nešto novo, nažalost. I tu nema lijeka osim cijelu populaciju svinja ubiti, kao što ste vidjeli, no stvar je o tome kako će se država postaviti i kako će se proizvođači obeštetiti. Evo, to je, ja mislim, meritum svega, budući da proizvođači imaju pravo na samo frakciju zapravo tržišne vrijednosti mesa kada ih se obeštećuje. Ako vas to više zanima o tome, evo, upućujem vas na moj slobodni govor od utorka. Što se tiče ovoga potpisa, mi i dalje stojimo kod svog stava. Predsjednik Milanović, da je htio, sjednicu bi već sazvao. Dakle, mislimo da je on poslao jasne poruke i da od ovoga svega neće biti ništa. No, zbog jedinstva opozicije i zbog činjenice da želimo iscrpiti sve moguće dostupne i nedostupne alate prilikom sazivanja ove sjednice, i zbog plinske afere, ali i zbog paralize pravosuđa, potpisali smo ovo pismo. Hoće li to dati neke rezultate, iskreno sumnjam, daj Bože da sam u krivu, ali mislim da nisam. Ali, kažem, evo, mislim da je u ovom trenutku jedinstvo oporbe bilo važnije i da iscrpimo sve alate koje su nam na raspolaganju, pa uključujući i ovo. S tim da ne, predsjednik je doduše jučer rekao da nije primio ništa pismeno, sad će primiti pismeno, pa ako mu treba i usmeno, mu stojimo na raspolaganju za obrazložiti zašto mislimo da bi do sjednice trebalo doći. Ali još vam jedanput ponavljam, mi smo u izvanrednom stanju 25 godina, dokle vlada HDZ. Mi smo u permanentnom izvanrednom stanju i po meni Sabor bi trebao zasjedati stalno, s tim da još osim Sabora, svakako oni koji bi trebali imati puno posla su i USKOK i DORH, kako smo i čuli i rekli, oni će utvrđivati kojima kaznenu odgovornost, kojima političku, je jasno, ministar Filipović, premijer Plenković. Ako se ne slažete sa Domovinskim pokretom, zašto onda niste bili dosljedni kao Domovinski pokret, nego potpisujete nešto s čim se ne slažete? Sad sam vam rekao da vam ponovim. Pitam vas u političkom kontekstu, nije li onda bilo dosljednije napraviti ono što je Domovinski pokret? Ovako, još jedan put, u interesu jedinstva oporbe želimo iscrpiti sve alate, nismo, niti ćemo biti remetilački faktor u ovako nečem što je važno za Republiku Hrvatsku i za njezine građane, i dalje sam stava da od toga vjerovatno vajde i koristi neće biti, volio bih da sam u krivu, ali vrijeme će pokazati i možemo onda o tome pričati. Ali kažem, nećemo mi biti ti koji će doprinositi nekom razdoru oporbi. O tome nema govora. Dakle, mi smo tu jasni, mi također zahtijevamo izvanrednu sjednicu. Ja mislim da bi je predsjednik sazvao da je htio, bio je tu vrlo jasan. Ali evo, dat ćemo mu priliku da nas evo pozove ako treba i dodatno obrazloženje zašto mislimo da je situacija takva kakva je. Može oko donacija strankama, vi možete demokrati nemaju praktički nikakve donacije ili jako malo? Pa mi socijaldemokrati se financiramo iz svojih vlastitih sredstava, znači naših članarina. Još smo mlada stranka, tako da tome ne čudi. Neke stranke imaju i donacije i crne torbe, mi tako ne radimo, niti ćemo raditi. Sve što i ako nam netko želi donirati, to mora biti isključivo legalno. Mogu se pitati ministra Fuchsa, ako ste vidjeli možda preko reda osjećaj žalbi, kako se to čini Pa ali ja isto mislim da je to modus operandi HDZ-a, da to nije ništa novo, to je način i maksima na kojem oni vode ovu državu i vodit će i dalje. Evo, kolega prije mene govorio i upadanju preko reda što se cijepljenja tiče, i vođenju mame za ruke, zato što je mama stara, pa imamo svi mame koje su stare, pa ih nismo vodili preko reda na cijepljenje. Dakle, ništa novo, na zapadu ništa novo, u Hrvatskoj ništa novo, pod HDZ-ovom vlašću ništa novo.